Hoćete li vi biti neko od vas u kolonij u Vukovaru i hoće li potpredsjednica vlade Anja Šimpraga doći u Škabrnju s obzirom da se isto tamo prikupljaju potpisi da ne dođe? Mi nismo nasilni ljudi i ništa nećemo raditi na silu. Ali ćemo naći načina kako ćemo iskazati najdublje poštovanje prema žrtvama civila u Škabrnji. Ne samo mi Dalmatinci, Anja Šimpraga, Boris Milošević i ja, nego svi mi iz SDSS. Naći ćemo isto tako najboljeg načina da to uradimo prema svim žrtvama Vukovara, svim ubijenim i stradalim, naročito našim sugrađanima Hrvatima. Kako će to biti, to vam ne možemo sad reći. Ne ovisi o nama. Mi smo spremni na maksimalne geste. Bili i prije objave o tome da će se zabranjivati. I spremni smo to uraditi i nakon te objave. Ali nećemo ništa činiti da bismo povrijedili bilo čiji osjećaj, a još manje da bi se naše dostojanstvo vrijeđalo na mjestima na kojima se dolazi, na koje kanimo doći ili planirali smo doći, da bismo bili do kraja ispunjeni osjećajem dostojanstva što to činimo i osjećajima pijeteta prema stradalima. Potpredsjednica Šimpraga ne dolazi u Škabrnju. Molim? Potpredsjednica Šimpraga ne dolazi u Škabrnju. Nisam rekao niti da dolazi, niti da ne dolazi. Rekao sam da smo mi, što se nas tiče, spremni doći, spremni pokazati i pokazat ćemo. Spremni smo doći, ali nigdje nećemo ići gdje će to biti na bilo koji način protumačeno da dolazimo na silu ili da dolazimo na mjesto u kojem će biti povrijeđeno dostojanstvo nas koji smo spremni kleknuti pred žrtvama, ali pred žrtvama, ali ne pred ohološću i ne pred zloupotrebom od strane onih koji to pretvaraju u političke obračune sa drugim političkim akterima.